Danas smo održali četvrti sastanak pregovaračkog odbora vlade i sindikata i dobili smo na našu kontraponudu koja je možda u nekom obliku i teža od naše ponude, ali nismo mogli dati danas svoje mišljenje na nju, iznijet ćemo je na tijelima i idući tjedan ćemo utorak ćemo dojaviti naše stavove o tome. Evo, koja je to kontraponuda? O tome nećemo, znači dogovor je da nećemo izlaziti s time, znači najprije ćemo članstvo konzultirati. Možemo sad čuti vašu kontraponudu koja je bila prošli tjedan, to nam niste zadnji put isto rekli. Znači 4 plus 2 plus inflatorni dodatak. Koliko je taj inflatorni dodatak? 1250 kuna. Znači,